Civilna zaštita je od javnog interesa za Republiku Hrvatsku i za sigurnost Republike Hrvatske. Sustav civilne zaštite ustrojava se na lokalnoj, područnoj i državnoj razini, a povezuje resurse i sposobnosti sudionika, operativnih snaga i građana u jedinstvenu cjelinu radi smanjenja rizika od katastrofa, pružanja brzog i optimalnog odgovora na prijetnje i opasnosti nastanka, te ublažavanja posljedica velike nesreće i katastrofe. Od 1. siječnja 2005. godine civilna zaštita djeluje u sastavu Državne uprave za zaštitu i spašavanje, krovnog državnog tijela zaduženog za usklađivanje aktivnosti i resursa u većim nesrećama i katastrofama. Državna uprava za zaštitu i spašavanje od samog početka svog djelovanja posvećuje veliku pozornost upravo vježbama koje se provode u uvjetima simuliranih prirodnih i tehničko-tehnoloških nesreća. Glavne smjernice i ciljevi organiziranja i izvođenja vježbi obuhvaćaju uvježbavanje te provjeru operativne sposobnosti i opremljenosti snaga civilne zaštite i ostalih subjekata. Pa analizom provedenih vježbi utvrđuju se mane i nedostaci, eventualne slabosti sustava civilne zaštite te daju prijedlozi za poboljšanja, na primjer programa osposobljavanja, ažuriranja, procjena i planova zaštite i spašavanja, donošenja novih operativnih standardnih postupaka i tome slično. Državna uprava za zaštitu i spašavanje donosi godišnji plan vježbi kojim se definira broj i vrsta vježbi, njihovi nositelji, sudionici te mjesta održavanja vježbi. Tijekom protekle godine, 2017. održano je 200 vježbi na lokalnoj razini te 16 vježbi na državnoj razini. Na svim vježbama provjerena je spremnost oko 22.000 sudionika sustava civilne zaštite. Vježbama se provjeravaju predložene mjere i rješenja u procjenama i planovima zaštite i spašavanja, procedure rukovođenja operativnim snagama u okolnostima velikih nesreća i katastrofa, kao i pripravnost tih snaga. Prema razini organiziranja razlikujemo međunarodne vježbe, odnosno one koje se provode u Republici Hrvatskoj uz sudjelovanje operativnih snaga civilne zaštite iz drugih zemalja i međunarodnih organizacija, te vježbe koje se održavaju u inozemstvu uz sudjelovanje operativnih snaga sustava civilne zaštite Republike Hrvatske. Državne vježbe planira, organizira i provodi državna razina sustava civilne zaštite i u takvim vježbama mogu sudjelovati sve razine sustava civilne zaštite. Vježbe jedinica lokalne i područne, regionalne samouprave su one koje samostalno planiraju, organiziraju i provode jedinice lokalne i područne, regionalne samouprave i vježbe u sudjelovanje područnog ureda Državne uprave za zaštitu i spašavanje i u kojima također mogu sudjelovati sve razine sustava civilne zaštite. Prema ciljevima i angažiranim sudionicima razlikujemo terenske, stožerno-zapovjedne, simulacijsko-komunikacijske i pokazne vježbe. Terenske vježbe u sustavu civilne zaštite su najbolji način za provjeru pripravnosti operativnih snaga i sudionika u sustavu civilne zaštite za odgovor na velike nesreće katastrofe. Državna uprava za zaštitu i spašavanje u zadnje vrijeme često provodi međunarodne projekte gdje je glavna aktivnost tih projekata upravo organizacija terenske vježbe. Prošle godine smo organizirali 2 terenske vježbe u sustavu civilne zaštite, jednu na temu poplava u Varaždinu u listopadu, a jednu na temu potresa u Istarskoj županiji u travnju. Oba dvije vježbe su uključivale aktiviranje snaga sa lokalne razine, županijske razine, pomoć sa razine države i uključivanje međunarodnih timova za traganje i spašavanje. Takve vrste vježbe u jednom realnom kontinuitetu djelovanja nam omogućuju da doista provjerimo sve komponente sustava, da vidimo provedbu mjera civilne zaštite i da vidimo kako država može adekvatno primati međunarodnu pomoć i usklađivati aktivnosti na svim razinama sustava, jer upravo načelo koordinacije, odnosno operativnog djelovanja, je glavni cilj provjere na takvim vrstama vježbi. U sustavu civilne zaštite možda jedan najracionalniji, najoptimalniji način vježbavanja su sigurno stožerno-zapovjedne vježbe, gdje se provodi vježbavanje za proces donošenja odluka,
U sustavu civilne zaštite tu jako bitnu ulogu imaju stožeri civilne zaštite i upravo kroz takve vrste vježbe u jednom, ajmo reći, zatvorenom okruženju možemo provjeravati brojne aktivnosti da vidimo kako stožer temeljem informacija koje dobiva sa terena donosi odluke i sukladno tome naloge za mobilizaciju i aktiviranje operativnih snaga koje se moraju uključivati sukladno planovima zaštite i spašavanja za operativno djelovanje na terenu. Komunikacijske vježbe gdje nam je cilj provjeravati operativne procedure za razmjenu informacija između operativno-komunikacijskih centara. Tu prvenstveno mislimo na županijski centar 112, operativno-komunikacijske centre policije, vatrogastva, hitne medicinske pomoći, oružanih snaga, gdje u realnom vremenu koristeći prava, znači realna sustave veza, provjeravamo kako operativni centri razmjenjuju informacije i pripremaju informacije za one koji donose odluke, a to su u našem slučaju stožeri civilne zaštite. Isto tako u sustavu civilne zaštite kada obilježavamo određene dane, kao što je recimo Dan civilne zaštite koji se obilježava 1. ožujka, organiziraju se pokazne vježbe. Pokazne vježbe su kratkog trajanja, maksimalno 45 minuta do sat vremena, gdje želimo demonstrirati sposobnosti sustava našim partnerima, stanovništvu, kako bi se vidjelo šta sustav može ponuditi u određenim vrstama nesreća, a sve sa ciljem spašavanja života, zaštite imovine i okoliša. Poseban naglasak svakog modernog sustava civilne zaštite treba biti na osposobljavanju, te je potrebno redovito provoditi vježbe, kako bi se svi sudionici koji sudjeluju u sustavu civilne zaštite upoznali s aktualnim planovima i standardnim operativnim postupcima, te kako bi se postigla maksimalna razina pripravnosti s ciljem pružanja efikasne potpore ugroženom stanovništvu.